U proteklih 15 godina, koliko Zavod za javno zdravstvo prati vitalnu statistiku, u županiji 10 broj umrlih u pravilu je dvostruko veći od novorođenih, a u 2016. skoro tri puta. Na našoj županiji rođeno je 311 djece, a za isti period su umrle 859 osoba. Premda je čini 6 općina i prostorno je najveća u federaciji, statistički podaci govore kako je u županiji 10 bijela kuga konstantna. Kad zbrojimo za ovo desetljeće taj negativan prirodni priraštaj, broj umrlih osoba, na našoj županiji je otprilike nestao jedan manji grad, otprilike između 3 i 4 tisuće stanovnika. Alarmantnim podacima o prirodnom priraštaju treba dodati i sve prisutnije iseljavanje i sve više samoubojstava. Mi smo 2016. imali 7 slučaja samoubojstava na području županije, 2015. smo imali 9 slučajeva, 2014. smo imali čak 11 slučajeva samoubojstava. Najviše samoubojstava dogodi se u Drvaru, a u tom dijelu županije samo u proteklih 20 dana pronađena su tijela 5 osoba koje su, živeći same, umrle prirodnom smrću.